Sad ću ja kao slađana. Sladija. Kjurik. Recitirat ću, neću pjevat. O more, još se sjećam onih dana kad si naša tijela milovala pjenom tvojih hvala. Kad smo djeca bili mi, tad još nismo znali što nam značiš ti. A s pjesmom i mirisom tvojim rađala se ljubav naša. I zašto ti more, hvala. O more, još se sjećam onih dana kad si naša tijela milovala pjenom tvoj hvala. Kad smo djeca bili mi, tad još nismo znali što nam značiš ti. A s pjesmom i mirisom tvojim rađala se ljubav naša. I zato ti more hvala. More more. More more. More more. O more. I taj gađ što nad tobom tako letio. I okolni miris bora. Svo to tvoje blago dalo si nam ti. Dao si nam ljubav vječnu, dao si nam sreću. I zato ti, more, hvala. I to sunce što nad tobom tako pije, i taj gale što nad tobom leti, i opojni miris bora, svo to tvoje blago dalo si nam ti. Dalo si nam ljubav veću, dalo si nam sreću, i zato ti more hvala. Hvala i moj sladi Kjurik u Kanadi, moj dragoj poetesi. Lijepi pozdrav od Ruže Crvene, 31. svibnja 2018. godine. Znači, imam danas 60 godina i 6 dana. Ojla! Ruža Crvena, kis, šaljem ti priko. Milja i milja i milja daleko. Ali ne mogu tebe nikad sustići u tvojim videima, recitaciji i svemu onome što nam lijepa, uljepšavaš lijepe trenutke. Ne, što nam daruješ lijepe trenutke. Ćao. Bao.